Sukladno ovoj uredbi je propisano da se prostorni planski akti donose u dvije faze. Prva faza je izrada urbanističke osnove, a druga je faza izrada prednacrta, nacrta i prijedloga plana. Da bi se pripremila ovakva odluka o usvajanju urbanističke osnove detaljnog plana gospodarske duvanjske stanice, prethodno je trebalo i provesti određenu proceduru. Tako da je vijeće donijelo odluku o izradi ovog plana koja je definiran da nositelj za pripremu plana bude služba za prostorno uređenje i zaštitu okoliša, a koja je uradila projektni zadatak. Taj projektni zadatak je prihvatio gradonačelnik, nakon čega je provedena procedura oko odabira izrađivača plana. Najpovoljniji ponuđač je bio Ekoplan iz Mostara s kojim je sklopljen ugovor. Nakon potpisivanja ugovora pristupilo se izradi plana gdje su doneseni određeni akti, a to su program i plan aktivnosti za pripremu izradu plana, program uključivanja javnosti, proces izradi plana, smjernice za izradu plana. Nositelj pripreme plana služba za prostorno uređenje i zaštitu okoliša grada Širokog Brijega zatražuje podatke svih javnih poduzeća, javnih ustanova, znači ministarstva prosvjete, doma zdravlja, škola, svih službi gradske uprave da iskažu svoje potrebe koje bi trebalo ugraditi u plan. Po pristiglim mišljenjima, savjetima, iskazanim potrebama održan je okrugli stol na temu sa izrađivačem plana, koji je neke zahtjeve prihvatio, a neke je odbacio. Također je formiran je savjet za izradu plana, to je stručno tijelo. Taj savjet sastoji se od arhitekata, građevinaca, pravnika, agronoma i drugih struka, koji je održao tri sjednice sa izrađivačem plana. Aktivno je sudjelovao u izradi urbanističke osnove i donio zaključke na predloženu urbanističku osnovu od strane izrađivača plana. Ovaj prostor za grad ima izuzetno ambijentalnu vrijednost koju treba staviti u funkciju. Površina obuhvata ovog plana iznosi cirka 3,9 hektara, a ona je utvrđena planom više reda. Taj plan se, možda znamo, zove generalno urbanistički plan Širokog Brijega. Taj prostor uglavnom se sastoji od prostora duhanske stanice i prostora bivše obnove u vlasničkom smislu. Radi se o dijelu zemljišta koje će biti u gradskom vlasništvu, vlasništvu županije Zapadno-Hercegovačke i privatnom vlasništvu. Svima je poznato da je ovaj prostor prvobitne namjene bio u funkciji prihvata i otkupa duhana, trgovačke djelatnosti, prostor bivše obnove, uprave zgrade OTP-a, Schneidera i sl. Današnje stanje objekta koji nisu u privatnom vlasništvu u dosta lošem stanju, barem njih trećina, izvan su funkcije. Objekti duhanske stanice, objekti OTP-a, objekti Schneideraja. Prostor bivše obnove je privatiziran, na toj lokaciji trenutno egzistira objekt Lede i prodajni centar Konzum. Prema predloženom konceptu urbanističke osnove, namjena ovog prostora je podijeljena u više faza, odnosno zona. To su zona za društvenu namjenu, zona za poslovnu namjenu, zona stambeno-poslovne namjene, zona javnog zelenila i promjena. U zoni društvene namjene je predviđen centralni gradski sadržaj koji čine gradski trg. Predviđen je on između dva magazina, a u novom magazinu je predviđena je strukovna škola, u starom magazinu je predviđen kulturno-gradski sadržaj. Smještaj vozila je riješen putem podzemne garaže dva nivoa, odnosno dvije etaže. Prostor fermentacije je potrebno ukloniti. Objekt uprave je predviđen prenamijeniti u muzej, to je onaj objekt ispred ona dva magazina. Za polivalentnu sportsku dvoranu, namjene za potrebe škole ostavljene su tri varijante u ovoj fazi plana, koje je potrebno dalje analizirati iz sljedeće faze detaljnog plana za najbolje rješenje.
Barake su predviđene za mješovitu namjenu, društvenu, upravnu i poslovnu. U zoni poslovne namjene, kada su pitanje barake, one se mogu uključiti u različite poslovne svrhe, obrtničke radionice, malo prije smo govorili o tržnicama i za tržnice, ribarnice kao i za poslovni inkubator i slično. Kada je pitanje punionica vode LR, prijedlog je da se u budućnosti punionica vode smjesti u sklopu postojećeg objekta prodaje Konzum, koje je moguće dograditi, nadograditi, prenamijeniti. Sadašnji prostor gdje se nalazi punionica vode prenamijeniti u prostor za gradnju višestambenih objekata, slično. Kada je u pitanju promet, u ovom dijelu grada prometno rješenje je dosta loše, to svi znamo. Ako je ovim detaljnim planom trebalo poboljšati, planirana su 4 prilaza u zoni i izlaz iz podzemnih garaža. Prilazi su iz ulice Stjepana Radića i jedan je iz ulice Nikole Šubića Zrinskoga. Taj prilaz je trebao slaviti preko novo planirane promjene s južne strane obuhvata detaljnog plana, to je prostor prema Njivicama. Ta promet se treba povezati, znači područje Njivice koje bi se na neki način smanjila promet i smanjila promet problem kada je u pitanju takozvana rožna strana. Glavni ulaz u zonu je predviđena kod traf stanice, gore kod male škole, odnosno na spoju križanja ulice Stjepana Radića i Kranjčevića. Trenutno ovo rastiže ima minimalne tehničke elemente, može se reći da on predstavlja crnu točku, obzirom da je veoma nepregledan, a prometno vrlo opterećen. Također, nogostupi nisu dovoljni široko, čim je potencijalna opasnost za pješake. Rekonstrukcija ulice Stjepana Radića podrazumijeva i uklanjanje objekata upravne zgrade OTP-a i zgrade za Schneidera, takozvanog Schneidera. Važna stavka u planiranju razvoja ovog dijela grada bit će upravo funkcioniranje i ispravno rješavanje raskrižja ulice Stjepana Radića i Kranjčevićeve ulice. Evo nešto reći još o zelenju u tom području. U urbanističkoj osnovi je evidentirano sve postojeće zeleno, te je navedeno koju vegetaciju treba ukloniti, a koju sačuvati i staviti pod poseban tretman. Pojedina snaga ima izuzetnu vrijednost. I na kraju želim istaknuti da ovakav prijedlog odluke treba usvojiti, da bi se dalje moglo ići u izradu plana, to jest prednacrta plana, zatim nacrta plana i u konačni prijedlog plana za usvajanje, gdje se moći uključiti u javnu raspravu svih građana Širokog Brijega i naravno drugi dobronamjerni ljudi kojima će biti omogućeno da aktivno sudjeluju u svim fazama izrade detaljnog plana, kako bi ovaj plan u konačnici bio što bolji na korist svih ljudi Širokog Brijega. Hvala lijepo.